Unatoč sve većem broju provala, krađa, razbojništava i drskih krađa, policija bilježi sve bolje rezultate u njihovom rješavanju i otkrivanju počinitelja. Tako je tijekom vikenda za nama u nekoliko slučajeva otkriven počinitelj, a u ostalim slučajevima za počiniteljima se intenzivno traga na osnovu dojava i dokaza. Da lopovi nisu mirovali ni prošli tjedan dokazuju brojna kaznena djela sa značajnom materijalnom štetom za oštećene građane. Riješili su 9 takvih kaznenih djela, 7 teških krađa i 2 kaznena djela oštećenja tuđe stvari. Za ova kaznena djela osumnjičen je 31-godišnjak protiv kojeg smo proslijedili kaznenu prijavu u Općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu. Naravno, utvrđeno da je on provaljivao u razne objekte, ugostiteljske objekte, vikend kuće. Otuđivao je također razne predmete, hranu, piće i drugo. Dio je prodao, dio koristio, dio je pronađen i vraćen vlasnicima. U petak 29. je u policijsku postaju dojavljena provala u obiteljsku kuću. Nepoznata osoba je provalila u obiteljsku kuću u Mostarskoj, otuđila je novac i razni nakit. Na ovakav način 44-godišnja vlasnica oštećena je za iznos oko 20.000 kuna. Dan kasnije, u subotu, u Slavonskom Brodu, u kuću 83-godišnjaka, došle su 2 mlađe ženske osobe, rekavši da mjere tlak i pružaju usluge masaže. U kuću 83-godišnjaka došle su 2 nepoznate ženske osobe, dobi negdje oko 20 do 25 godina, visine 160 do 170 cm. Nakon što su ušle u unutrašnjost kuće, one su okrale 83-godišnjaka, tako da je šteta pričinjena negdje iznad 20.000 kuna. Isti dan u Slavonskom Brodu, na autobusnom kolodvoru, nepoznata osoba je iskoristila nepažnju 32-godišnje žene, otuđivši joj putnu torbu. Znači, netko je iskoristio odsutnost i nepažnju 32-godišnje vlasnice i na autobusnom kolodvoru otuđio torbu sa novcem, dokumentima, mobitelima, tako da je vlasnica oštećena za više tisuća kuna. Kako ističu u policiji, zabrinjava drskost lopova koja je svakim danom sve veća. Kao dokaz, iznijeli su primjer trojice mladića koji su ispred trgovačkog centra u Svačićevoj ulici prosili glumeći invalide u kolicima. Riječ je o 24-godišnjem muškarcu, 24-godišnjoj ženskoj osobi i 22-godišnjaku koji su od građana prosili novac glumeći, odnosno pretvarajući se da su invalidi. Naravno, od njih je u okviru kriminalističkog istraživanja oduzet isprošeni novac negdje oko 1500 kuna i 3 invalidska kolica. Tijekom vikenda zatečen je i rekorder s izmjerenih 2,31 promila alkohola u krvi, koji je prouzročio prometnu nesreću u Gornjim Bogićevcima. Na osnovu svega navedenog, policija upozorava prvenstveno starije sugrađane da ne puštaju nepoznate osobe u kuću, a sve ostale da vode brigu o svojoj imovini i da ju na vrijeme osiguraju i zaštite.